Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako skinuti igricu sa interneta. Prvo što treba da imate jeste ovaj torrent, znači bilo koji torrent. Ukoliko nemate, link će vam biti u opisu. Zatim, ovo su dva najbolja sajta za igrice, znači. Ukucate ime igrice, znači morate da znate tačno ime, na primjer Speed Carbon. I stiglirate ovdje Games. Idete Enter. I evo ga. Sada kliknite na ovo SE. Sada, kada ste kliknuli tu, ovdje će vam se promijeniti i izbacit će vam najbolje video. Naravno, prvi su i najbolji. Idite na prvi, drugi, treći, do pet. Top 5 trebalo bi da budu ono što vam treba. Naprimjer, ovo slučaj. Evo ja vam mogu reći da sam ovo bio skinuo. I da je igrica radila i nije imala virus, znači nemojte da pišete ima virus i to, nema. Znači skidam ovdje već 2 godine i nisam naletio na virus. I sve što treba da uraditi jeste da idete samo ovdje get this torrent i to je to. A sad ću vam pokazati drugi sajt. Link će također biti u opisu. Znači ovdje također isto možete ukucati. Ukucati ime igrice. Opet For Spin Carbon. I evo. I sada ću vam ovdje izbaciti. Vi također gledajte da bude što bliže vrhu, jer to je i bolje sigurno, ali ne mora da znači. Znači, kliknut ćemo na prvom. Meni se ovaj sajt nekako više sviđa, lepše urađen, ali ja više skidam na ovom. I ovdje naravno čitajte komentar, možete pročitati neki komentar, opis, ovdje vidite možete šta vam je potrebno, snaga računara, možete ovdje, komentari su korisni, na primjer evo šifru, dobro, idete samo download torrent. I to bi bilo to. Pozdrav.